Ovako su izgledale naslovnice portala 2013. godine kad je stručno povjerenstvo potvrdilo. U Tomislavgradu su pronađeni ostaci praslona. Podsjetimo, 18 mjeseci ranije, točnije 15. kolovoza 2011. Vinko Ljubas Jablan, zaljubljenik u minerala i arheološka nalazišta, pronašao je nešto što po izgledu i težini nije sličilo na mineralošku formu. Formirano je povjerenstvo i provedena su ispitivanja u Beču. I to se još uvijek istražuje i tu još ima more toga koje je neotkriveno, za koje nam, evo, trebaju stručnjaci koji su stalno, koji će stalno na tome raditi i naravno, kao i sa svim drugim, treba novac, jel? S obzirom na to da u BiH nema paleontologa, tuvanjskim nalazištem godinama se bavi doktorica znanosti Jadranka Mauk-Lenardić. Prisjeća se kako nije bila posebno euforična kad je prvi put čula za ostatke iz duvenskog kamenoloma u Cebari. Nisam nikad prije uopće čula za kamenolom u Cebari, a niti za gospodina Vinka Ljubasa, kojeg tamo u tom kraju zovu Jablan. I tako on googlao i došao je do mene, nazvao me i tada sam, velim, prvi puta i čula zapravo i mislila, dobro, to su samo još jedni novi nalazci nekih takozvanih mastodona, pa dobro, našao je 2-3 zuba, lijepo i tako, pa možda ću jedan put svratiti i vidjeti što to zapravo tamo ima. No, kad je svratila, paleontologinja Mauk-Lenardić u društvu Jakova Radovčića iz Hrvatskog prirodoslovnog muzeja vidjela je pliocenski zoološki vrt. Ja osobno moram reći, nisam stručnjak za pliocensko razdoblje, ja se bavim nešto mlađim fosilima iz gornjeg, srednji i gornji pleistocen, to je jedno 2,5-3 milijuna godina mlađe. Ali zato sam znala kolege u Bečkom prirodoslovnom muzeju i njih zamolila da li bi oni bili zainteresirani za takva istraživanja i to. I pristali su i upravo zbog toga sam ja onda i taj materijal koji je u međuvremenu i došao do Zagreba i onda iz Zagreba vozila k njima u Beč. Za vrijeme pliocena Duvanjsko polje nije izgledalo ni približno onome kako danas izgleda. Bilo je 2-3 stupnja toplije, rasle su drukčije biljke, živjele drukčije životinje. Cijeli ovaj naš kraj bilo je ogromno polujezersko, polumočvarno područje. Tada je Duvno bilo doslovno subtropska klima. I sve te životinje koje su tu živjele, tako su gibale naravno. I kad je ova silna voda otekla, ona je za sobom povukla njihove kosti i one su zapele u jednoj kaverni u zemlji, koja je slučajno otkopana prilikom radova u kamenolomu. Tu je nađen doslovno zoološki vrt. Nađeni su ostaci praslona, prakunja, tapira, hijena, sabljozubih mačaka. Nema čega nema tu. 2019. godine u Franjevačkom muzeju u Tomislavgradu otvorena je izložba Duvanjski praslon, div ispred povijesti, koja sadrži paleontološku zbirku i 3D prikaz praslona. Samo u prošloj 2022. godini ovaj postav vidjelo je 3000 ljudi. Ovaj prikaz izradio je naš akademski kipar Ilija Skočevušić, ali on ovo nije radio na pamet, nego je sve radio po uputama stručnjaka. Većina ljudi pita zašto su kljove ovome slonu ovoliko dugačke. Znači, paleontolozi su tome Iliji davali upute kako će to raditi i što će činiti. Za ovu vrstu, on se na latinskom jeziku zove Anancus arvenensis. Koliko je taj slon bio visok, naši paleontolozi kažu da su mu kljove bile toliko duge. Znači, ako je to životinja koja je visoka 3 metra, kljove su isto bile duge 3 metra. Zahvaljujući ostacima praslona koji su pronađeni u selu Cebara, Tomislavgrad se nalazi na globalnoj paleontološkoj mapi uz Pakistan i Minhen. Gledajući iz današnje perspektive, u šali možemo kazati kako je i ta iz Minhena možda Dunjak.